Dakle, državni protokol je odustao od sudjelovanja u koloni sjećanja. U ovome trenutku državni protokol sa 3 predsjednika, predsjednikom države, predsjednikom Sabora i predsjednikom Vlade uputili su se prema Ovčari, a potom idu za Zagreb. Evo izjava. Dame i gospodo, evo kao što vidite, u želji da svi zajedno odamo počast stradalima Vukovara, na neki način smo spriječeni organiziranom opstrukcijom. Ova opstrukcija je pokazatelj da oni koji su organizirali da im nije stalo ni do Vukovara, ni do pijeteta. Pijetet je u našim srcima i on postoji, bez obzira na one koji su danas učinili da se Hrvatska razjedini. Upravo zato što je danas dan pijeteta, mi nećemo inzistirati jer bi to značilo inačenje u vrijeme kada inačenje ne treba, u vrijeme kada svi moraju imati osjećaj poštovanja, a ne osjećaj inačenja. Mi ćemo otići, položit ćemo vijence na Ovčari zajedno sa diplomatskim zborom i predstavnicima državnih institucija, a naravno Vukovar je u našim srcima i mi ćemo žrtvama Vukovara odati dužno poštovanje. Hvala vam. Predsjednik Lepo, izvolite. Pa, mogu dodati da je Vukovar simbol pomirenja hrvatskog naroda, hrvatskog društva i bio i ostaće. Bez obzira ko iz dnevno političkih potreba radio razdjel ili podjelu. Meni je žao da ne možemo položiti vijence i na taj način zahvaliti se braniteljima i stradalnicima. Ali vremena su takva, proći će, bit će bolje i u Vukovaru i u Hrvatskoj. Hvala lijepo. Hvala predsjedniče Milanović. Nažalost, ovo je manje više bilo očekivano. Ovome se nitko niti kani, niti se kanio suprotstavljati. Kogod to želi na ovakav način organizirati, a u stanju je okupiti jedan broj ljudi, to može napraviti. Dakle, mislim da su oba predsjednika rekli sve što je ovdje bitno. Nemam u stvari ništa za dodati. Inače, ni prošle godine nisam davao izjave u koloni, mislio sam da neću ni ove, ali eto, mislim da smo dužni objasniti zašto ove godine ne možemo, naprosto na silu ne ide, to ne dolazi u obzir, dakle nikad nikome nije palo na pamet, a na ovakav način se, kažem, može svatko organizirati ko ovo doživljava kao utakmicu, to želim reći. A ovo za mene nije utakmica, nek igraju sami.